Dragi učenici trećega razreda, srdačno vas pozdravljam na početku nove video lekcije u kojoj ćete, nadam se, naučiti nešto o ravnoteži u reakcijama plinova. Moje je ime Dubravka Turčinović. Za rad pripremite bilježnicu i olovku, periodni sustav elemenata, udžbenik i računalo. Prema potrebi zaustavite video uradak kad vidite ovakav znak, zabilježite sve bitne informacije, napravite sve planirane aktivnosti, a zatim nastavite pratiti video sadržaje. U ovoj ćemo video lekciji odgovoriti na dva pitanja. Kako se iskazuje ravnoteža plinova u reakcijskom sustavu? O čemu ovisi ravnoteža plinova u reakcijskom sustavu? Ključni pojmovi koje ćemo za to koristiti su tlačna konstanta ravnoteže i ravnoteža u heterogenim sustavima. Na početku ponovimo neke ključne, vama već poznate pojmove. Što je kemijska ravnoteža i o čemu ovisi? To je stanje sustava u kojem su jednake brzine napredne i povratne reakcije. Ovisi o koncentraciji reaktanata, temperaturi i tlaku plinovitih sudionika reakcije. Pogledajmo to na grafičkom prikazu. U početku, kad je koncentracija reaktanata velika, brzina polazne reakcije također velika. Kako se smanjuje koncentracija reaktanata, tako se smanjuje i brzina kemijske reakcije. U jednom trenutku ona postaje stalna. To će biti u stanju ravnoteže. Reaktanata u početku nema u reakcijskom sustavu, pa će s vremenom brzina kemijske reakcije povratne biti velika. U stanju ravnoteže ona postaje stalna. Dakle, u stanju dinamičke ravnoteže jednaka je brzina povratne i polazne kemijske reakcije. Jesu li u stanju dinamičke ravnoteže jednake koncentracije reaktanata i produkata? Ne. U kemijskoj su ravnoteži stalne koncentracije reaktanata i produkata. Kakva je razlika između jednake i stalne? Jednake koncentracije će biti ako su jednake koncentracije reaktanata i produkata. Stalne ne moraju biti jednake koncentracije, ali se više ne mijenjaju njihove vrijednosti. Pogledajmo i to na grafičkom prikazu. Imamo reaktante A i B u nekoj kemijskoj reakciji. S vremenom koncentracija tvari A smanjuje se sve sporije i u stanju ravnoteže njezina koncentracija ostaje ista. Isto tako i reaktant B u stanju ravnoteže koncentracija je ista. Ako se radi o plinovima, kao na ovom grafičkom prikazu, onda su tlakovi nepromijenjeni. Produkti nastaju reakcijom, dakle naprednom reakcijom. S vremenom brzina nastajanja produkata se smanjuje i postaje stalna. Dakle, koncentracije reaktanata i produkata u kemijskoj reakciji su stalne. Ako se radi o tlakovima, stalni su tlakovi u stanju ravnoteže. Budući da se napredna i povratna reakcija neprekidno događaju, kažemo da je sustav u dinamičkoj ravnoteži. Ponovimo i ove pojmove. Koeficijent brzine reakcije K dobiva se eksperimentalnim putem. Koeficijent reakcije napredne i reakcije povratne nije jednak, zato što se radi o različitim reakcijama. Konstanta ravnoteže omjer je koeficijenta napredne i
povratne reakcije. Ovisi o temperaturi sustava. Koncentracijska konstanta ravnoteže KC omjer je umnožaka koncentracija produkata i umnožaka koncentracija reaktanata. Vrijedi za otopljene tvari, a ovisi o temperaturi sustava. Pogledajte snimku pokusa reakcija bakra s razrijeđenom dušičnom kiselinom na priloženoj poveznici ili otvorite snimku skeniranjem QR koda. Zabilježite sve uočene promjene. Napišite jednadžbe kemijskih reakcija. Zaustavite video uradak i riješite zadatak. Kemijskom reakcijom nastaje dušikov 2 oksid. Stajanjem u epruveti oksidira se kisikom iz zraka i daje dušikov 4 oksid. Promjenom temperature mijenja se sastav ravnotežne smjese plinova. Poznato vam je da je pri nižim temperaturama dušikov 4 oksid prisutan pretežito u obliku N2O4 molekula. Isključivo N2O4 molekule postoje u čvrstom agregacijskom stanju do temperature minus 11,2 stupnja Celzijusova. Postupnim zagrijavanjem raste udio NO2 molekula u reakcijskom sustavu do temperature 140 stupnjeva kad postoje isključivo NO2 molekule. U svakom od ovih sustava između dva krajnja slučaja postoji ravnotežno stanje u kojem su jednaki parcijalni tlakovi svih plinova u reakcijskoj smjesi. I tako smo od pokusa u kojem smo proizveli dušikov 4 oksid došli do ravnotežnog sustava N2O4 i NO2. Za ovakav ravnotežni sustav možemo napisati koncentracijsku konstantu ravnoteže. Dakle, množinska koncentracija NO2 na kvadrat kroz množinska koncentracija N2O4. Međutim, rekli smo da sastav plinova ne iskazujemo množinskim koncentracijama, pa ovaj izraz ne vrijedi. Fizikalna veličina koja opisuje stanje kemijske ravnoteže u plinskoj smjesi naziva se tlačna konstanta ravnoteže. Za navedenu kemijsku reakciju, dakle, vrijedi izraz Kp, tlačna konstanta, jednaka je omjeru tlaka produkta i tlaka plina, reaktanta. Naravno, tlak produkta na kvadrat, a tlakovi P su parcijalni tlakovi u plinskoj smjesi. Podsjetite se vrijednosti konstanti ravnoteže. Što je više produkta, to će konstanta biti veća. Ako je količina produkta i reaktanta jednaka, podjednaka, onda će biti konstanta 1 ili vrlo blizu vrijednosti 1. Riješimo prvi primjer. Tlačna konstanta reakcije oksidacije sumporova 4 oksida u sumporov 6 oksid pri temperaturi T iznosi 1,9 puta 10 na minus 3 bar na minus 1. Koliko iznosi tlačna konstanta za reakciju raspada sumporova 6 oksida na sumporov 4 oksid i kisik? Najprije napišemo jednadžbu napredne kemijske reakcije. Dakle, 2SO2 plus O2 nastaje 2SO3 i izraz za tlačnu konstantu ravnoteže za ovaj sustav. Dakle, P na kvadrat od SO3 kroz P na kvadrat od SO2 puta P od O2. Zatim
napišemo jednadžbu povratne kemijske reakcije. 2SO3 daje reakcijom 2SO2 plus O2 i izraz za tlačnu konstantu tog reakcijskog sustava. P na kvadrat od SO2 puta P od O2 kroz P na kvadrat od SO3. Usporedbom izraza za konstantu 1 i konstantu 2 zaključujemo da su one recipročne. Dakle, konstanta za povratnu reakciju je recipročna konstanti za naprednu reakciju. Dakle, 1 kroz vrijednost konstante napredne reakcije 1,9 puta 10 na minus 3 bar na minus 1 i kad to izračunamo dobijemo rješenje 526 bar. I riješite zadatak 1. Pretpostavite je li tlačna konstanta za reakciju 4SO2 plus 2O2 nastaje 4SO3 jednaka kao u primjeru 1, dakle jednaka ovoj vrijednosti. Pretpostavku provjerite računom. Zaustavite video uradak i riješite zadatak. Evo i drugog primjera. U reakcijski je sustav stavljeno 2,00 mola klora i 2,00 mola dušikova 2 oksida. Do uspostave ravnoteže u sustavu je nastalo 1,50 mola nitrozilova klorida NOCl. Izmjereni je tlak 2,00 bara. Koliko iznosi tlačna konstanta za opisanu reakciju? Evo i rješenja. Ukupni tlak u reakcijskom sustavu u ravnoteži je 2,00 bara. Tražimo tlačnu konstantu. Napišemo jednadžbu kemijske reakcije i upišemo zadane podatke. Dakle, u početku smo imali 2,00 mola NO i 2,00 mola klora. Nije bilo nitrozilova klorida. Tijekom reakcije do ravnotežnog stanja nastalo je 1,50 mola nitrozilova klorida. Za to se utrošilo 1,50 mola dušikova 2 oksida i upola manje 0,75 mola klora. U ravnotežnom sustavu, dakle, imamo 0,50 mola dušikova 2 oksida, 1,25 mola klora i 1,50 mola nitrozilova klorida. Ukupna množina svih tvari u reakcijskom sustavu je 3,25 mola. Parcijalni tlak plina jednak je množinskom ili molnom udjelu plina u reakcijskoj smjesi pomnoženog sa ukupnim tlakom. Pa tako dobivamo tlak dušikova 2 oksida 0,50 mola kroz 3,25 mola puta 2,00 bar. I ovo je tlak dušikova 2 oksida. Parcijalni tlak klora računamo na isti način. Dakle, 1,25 mola klora kroz ukupni množina 3,25 mola puta ukupni tlak 2,00 bara. I ovo je rješenje za parcijalni tlak klora. Parcijalni tlak nitrozil klorida je 1,50 mola kroz 3,25 mola puta ukupni tlak. Kad smo dobili parcijalne tlakove, napišemo izraz za tlačnu konstantu. Dakle, P na kvadrat od nitrozilovog klorida kroz P na kvadrat dušikova 2 oksida puta P od Cl2. Uvrstimo dobivene podatke za parcijalne tlakove i izračunamo konstantu tlaka u reakcijskom sustavu.
Na sličan je način zadan i zadatak 2. U reakcijskoj posudi pri temperaturi T vodena para raspada se na vodik i kisik prema jednadžbi 2H2O nastaje 2H2 plus O2. Nakon uspostavljanja ravnotežnog stanja u reakcijskoj smjesi množinski udio vodene pare bio je 0,1429, vodika 0,5714, a kisika 0,2857. Koliko je iznosio ukupni tlak u ravnotežnoj smjesi, ako pri tom tlaku i temperaturi tlačna konstanta ravnoteže iznosi 210 milibara? Riješite zadatak i provjerite rješenje. Treći zadatak je nešto složeniji. Koristeći se poznatim izrazima za tlačnu konstantu i koncentracijsku konstantu ravnoteže, izrazite tlačnu konstantu pomoću koncentracijske konstante ravnoteže. I mala pomoć, upotrijebite i izraz za jednadžbu stanja idealnog plina. Zaustavite video uradak i riješite zadatak. A sad još nešto o heterogenoj ravnoteži. To je stanje sustava u kojem su reaktanti i produkti u različitim fazama. Najčešći su primjeri takvih smjesa plin i čvrsta tvar, te plin i tekućina. U ovoj ćemo video lekciji proučiti ravnoteže u heterogenim sustavima plina i čvrste tvari. Objasnimo ravnoteže u heterogenim sustavima plina i čvrste tvari na primjeru razgradnje magnezijeva karbonata. Napišite izraze za koncentracijsku i tlačnu konstantu kemijske reakcije razgradnje, odnosno termolize, magnezijeva karbonata u zatvorenom sustavu. Evo rješenja. Jednadžba kemijske reakcije glasi: MgCO3S reakcijom nastaje MgOS plus CO2G. Izraz za koncentracijsku konstantu ravnoteže, množinska koncentracija MgOS puta množinska koncentracija CO2G kroz množinska koncentracija MgCO3S. Budući da se koncentracijska konstanta koristi za ravnoteže u otopinama, a ovo nije takav slučaj, onda nećemo koristiti izraz za koncentracijsku konstantu ravnoteže. Imamo jedan plinoviti sastojak reakcijske smjese, to je CO2. Budući da je on produkt, tlačna konstanta bit će proporcionalna s tlakom ugljikova dioksida. Evo i zadatka 4. Produkt reakcije aluminija i klora je aluminijev klorid. Napišite jednadžbu kemijske reakcije i izraz za tlačnu konstantu te odredite mjernu jedinicu u paskalima. Zaustavite video uradak i riješite zadatak. Rješenje za mjernu jedinicu je paskal na minus treću. Izračunajmo još i tlačnu konstantu iz poznatih parcijalnih tlakova plinova u ravnoteži. Nepotpunim izgaranjem ugljika u kisiku u zatvorenoj reakcijskoj posudi nastao je ugljikov 2 oksid. U stanju ravnoteže pri temperaturi T parcijalni tlak ugljikova 2 oksida iznosio je 0,50 bara, a kisika 0,35 bara. Izračunajte tlačnu konstantu za opisanu kemijsku reakciju. Parcijalni tlak ugljikova 2 oksida je 0,5 bara, kisika 0,35 bara i tražimo tlačnu konstantu. Najprije napišemo jednadžbu kemijske reakcije. 2CS plus O2G
nastaje 2COG. Napišemo izraz za tlačnu konstantu. Tlačna konstanta ne sadrži tvari koje su u čvrstog agregacijskog stanja. Dakle, P na kvadrat od CO kroz P od O2. Uvrstimo podatke. U brojniku bismo dobili bar na kvadrat, u nazivniku bar, dakle jedinica za tlačnu konstantu je bar. Rješenje je 0,78 bar. Sličan zadatak. Tlačna konstanta reakcije S, S plus O2G nastaje SO2G pri temperaturi T iznosi 5,0 puta 10 na minus četvrtu bara, a parcijalni tlak sumporova 4 oksida u ravnotežnom stanju je 3,5 milibara. Izračunajte parcijalni tlak kisika. Zaustavite video uradak i riješite zadatak. A zatim provjerite rješenje zadatka. Predlažem vam da riješite i zadatak 6. Napišite izraze za tlačne konstante sljedećih kemijskih reakcija i za svaku konstantu odredite mjernu jedinicu u paskalima. Zaustavite video uradak i riješite zadatak. A zatim provjerite rješenja. Odgovorite na pitanja postavljena na početku video lekcije. Kako se iskazuje ravnoteža plinova u reakcijskom sustavu? O čemu ovisi ravnoteža plinova u reakcijskom sustavu? Proučite tekst i primjere na priloženoj poveznici ili otvorite pomoću QR koda. Pogledajte i video zapis na ovoj poveznici, odnosno skeniranjem ovog QR koda. Proučite tekst i primjere na sljedećoj poveznici ili otvorite skeniranjem trećeg QR koda. Proučite tekst i primjere u udžbeniku, zbirci zadataka ili pripadajućim digitalnim materijalima. Želim vam ugodno učenje, do sljedećeg susreta, srdačno vas pozdravljam!